Naša grupa je u 2018. godini ostvario zacrtane ciljeve i godinu je uspješno priveo kraju. Sportske aktivnosti u klubu bile su organizirane kroz dvije cjeline i to kroz školu rukometa, koja djeluje pod nazivom rukomet od prvog koraka do prvaka i kroz djelovanje i rad seniorske ekipe. U školi rukometa je treniralo u prosjeku 50-ak djevojčica koje su podijeljene po dobnim skupinama od 2002. do 2011. godišta. U ovoj godini je posebna pažnja posvećena razvoju mini rukometa koji je od prošle godine uveden kao novost u radu naše škole rukometa. U okviru mini rukometnih aktivnosti naše su ekipe sudjelovale u Erste Ligi Dalmacije koju vode i organiziraju Ivano Balić i Petar Metičić. Tu su naše cure kroz 5 turnira u domaćinskim gradovima postigle odlične rezultate među kojima je svakako najznačajniji naslov prvakinja u kategoriji djevojčica rođenih 2009. godine i mlađih. Osim ovog natjecanja, naš klub je bio organizator dva veoma uspješna turnira u mini rukometu i to turnira Žrtve Kupresa 92. u travnju mjesecu i turnira Sveta Kata Grude 2018. u studenom 2018. Na ovim turnirima je sudjelovalo preko 60 ekipa sa više od 400 sudionika iz Hercegovine i Dalmacije. Veliki poticaj razvoju mini rukometa u Grudama svakako je bila posjeta najboljih svjetskog rukometaša svih vremena Ivana Balića i legendarnog kapetana Hrvatske rukometne reprezentacije Petra Metečića našoj školi rukometa u ožujku 2018. Nažalost, problem nedostatka natjecanja u velikom rukometu za mlađe dobne skupine u BiH je i dalje najveći problem za razvoj ženskog rukometa. Zbog toga su naše ekipe djevojčica rođene 2006. mlađih kadetkinja 2004. i kadetkinja 2002. povremeno sudjelovane dostupnim turnirima u BiH i Hrvatskoj. Pred kraj prošle godine odigrane su završnice, prošle sezone odigrane su završnice državnih prvenstava u okviru rukometnog saveza Herceg Bosne. Naše djevojčice i mlađe kadetkinje su u obadvije konkurencije uvjerljivo osvojile naslove prvakinja Herceg Bosne. Nažalost, zbog problema u rukometnom savezu BiH ove godine nisu ni održane završnice državnih prvenstava Bosne i Hercegovine mlađih dobnih skupina. Što se tiče seniorske ekipe našeg kluba u 2018. godini, klub je četvrti put uzastopno osvojio naslov prvakinja BiH i u novoj sezoni 2018-19 nastavljeno istim putem. Pa je trenutno nakon prvog dijela naša ekipa na prvom mjestu sa 11 pobjeda iz isto toliko utakmica. Ostao je i dalje niz nepobjedivosti u Premier Ligi Bosne i Hercegovine koji traje više od 4 godine ili 94 utakmice, što je teško dostižan rezultat ne samo u okviru Bosne i Hercegovine, nego i zato šire. U kupu BiH su naše djevojke u ovoj sezoni odigrale 4 utakmice, od čega su 3 dobile, a u finalnoj utakmici su nakon dvostrukih produžetaka poražene na Sedmerce, što je ujedno bila prva i jedina izgubljena utakmica kluba u zadnje 4 godine u BiH natjecanju. U 2018. godini naš klub temeljem ostvarenih rezultata po četvrti put u povijesti sudjelovao u jednom europskom natjecanju i to u EHF kupu. Voljna Žeba protivnik je ponovo bila iznimno jaka ekipa, ovaj put njemačkog Metzingena. Ovaj europski nastup očekivano rezultatski nije bio uspješan za našu ekipu, ali je bio nagrada i veliko iskustvo našim curama i još jedna promocija kluba i gruda na europskoj sceni. U 2018. je nastavljen i humanitarni rad našeg kluba, održana prijateljska humanitarna utakmica protiv ekipe Trešnje u veljači mjesecu, a cjelokupan prihod cirka 3000 maraka je doniran za pomoć obitelji Plavić iz Grahova. Jedan od najvećih događaja u ženskom rukometu u Bosni i Hercegovini poslije rata bio je naš prvi festival ženskog rukometa koji je održan u Grudama koncem kolovoza. U okviru ovog jedinstvenog događaja je održan kamp za mlade rukometašice rođene 2004. godine i mlađe, zatim seminar trenera svih klubova koji sudjeluju u federalnim rukometnim ligama, te najjači ženski rukometni turnir u povijesti Bosne i Hercegovine. Na turniru su sudjelovala dva europska prvaka i četiri budućnosti iz Podgorice i Podravke iz Koprivnice, te ekipe Bilovara i Pržarka Grude. Na samom festivalu su sudjelovali i radili najbolji svjetski rukometni trener Dragan Nađić, svojevremeno najbolja svjetska rukometašica Bojana Popović, zlatni olimpijski svjetski prvak Zlatko Saračević, Petar Metičić, te mnoga imena iz samog vrha europskog rukometa. Taj je događaj naš klub i Grude stavio u središte sportske javnosti ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i zato šire. Nažalost, u 2018. godini naš klub je ostao bez dva člana upravnog odbora. Prvo nas je veljači 2018. napustio jedan utemeljitelja kluba, Željko Mikulić, a u studenom smo ostali bez dugogodišnjeg prijatelja kluba i člana upravnog odbora Zorana Ticija. Čast ova dva velika prijatelja kluba organizirat će se memorijalni rukometni turnir. U 2018. godini možemo istaći odličnu suradnju sa općinom Grude te značajnu podršku u radu kluba od strane županije Zapadno-Hercegovačke. Posebnu zahvalnost
izražavamo načelnik općine Grude, gospodinu Ljubi Prijezidu, predsjednik općinog vijeća Grude, gospodinu Draženku Vranješku, te županijskoj ministrici, gospođi Ružici Nikolić. Osiguran je i zadovoljavajući broj termina u našim sportskim dvoranama, što je jedan od osnovnih preduvjeta za normalan rad. Zasluge za to pripadaju javnoj ustanovi Drilo, srednjoj školi A.B. Šimića te osnovnoj školi Riđeva Boškovića Kude, koji su omogućili da korištenje njihovih dvorana sve dobne skupine djece imaju odgovarajuće uvjete za treniranje. Financijsko poslovanje kluba i dalje je stabilno jer se temelji na strategiji stvaranja i ugovaranja samo obaveza za koje je prethodno nađeno rješenje za financiranje. Tako uspijevamo držati stanje u kojem klub nema neizmjerenih financijskih obaveza. Posebno smo zadovoljni što smo sudjelujući u više javnih poziva i natječaja od županijskih federalnih državnih institucija uspjeli osigurati sufinanciranje nekih naših projekata, pa je tako udio proračunskih sredstava sa razine Županije Zapadno-Hercegovačke federacije, BiH i državne razine značajno povećan u odnosu na prethodne godine. Činjenica je da uz veliku većinu grudskih privatnih firmi u obitelj sponzora i donatora HŽK Grude uključuje se i sve više firmi iz drugih mjesta i dijelova BiH, a od konca ove godine imamo i donatore iz Nizozemske i Poljske. Posebno sam zadovoljni i ponosni što smo tijekom ove godine uz Violetu d.o.o. i Elektroprivredu HZHB kao najveće sponzore dobili još jednog zlatnog sponzora kluba i to firmu Farmavita iz Vukovara. Upravni odbor HŽK Grude zahvaljuje svim pojedincima, tvrtkama, ustanovama, institucijama koje su na bilo koji način pomogle rad kluba u 2018. godini. Što se tiče plana rada, znači nastavljaju se aktivnosti u školi rukometa sa posebnim akcentom na razvoj mini rukometa, na nastavak suradnje sa Akademijom Balić-Metličić, sa sudjelovanjem naših ekipa u Erste Ligi Dalmacije za 2019. godinu i sa organizacijom naših turnira u studenom mjesecu i u travnom mjesecu koji su postavili tradiciju. Što se tiče druge važne aktivnosti, to je nastavak aktivnosti da HŽK Grude i dalje bude središte za razvoj najboljih mladih rukometašica iz Hercegovine, znači trebamo nastaviti sa tom strategijom razvoja koja je temeljena na stvaranju što boljih uvjeta za razvoj mladih rukometašica iz cijele Hercegovine. Proteklih nekoliko godina pokazalo je da je Hercegovina puna mladih talentiranih djevojčica, te da Grude imaju sve uvjete za njihov najkvalitetniji rukometni razvoj. Treba nastaviti strategiju potpune otvorenosti kluba u igračkom smjesu, znači klub je potpuno otvoren za sve igračice koje žele trenirati, igrati u njemu bez obzira na to odakle dolaze, ali je otvoren za sve one koje svoje rukometne karijere žele nastaviti u drugim sredinama. Klub će pružiti maksimalnu pomoć svim igračicama koje zbog nastavka školovanja i drugih razloga žele nastaviti svoje karijere u većim klubovima i kvalitetnim ligama, jer smo svjesni da Grude jesu, jedino mogu i trebaju biti postaje na koje će mlade rukometašice naprijediti svoje rukometna znanja koje će neke od njih koristiti za ostvarivanje svojih profesionalnih rukometnih karijera u većim klubovima. Poboljšavanje međunarodnog statusa kluba i međunarodne suradnje je sljedeći cilj u narednoj godini, znači planiramo da ponovo organiziramo ove godine, iduće godine što bi drugi po redu festival ženskog rukometa na temelju ovog prošlogodišnjeg koji je zaista naišao na izvanredne reakcije svih i koji je, što se tiče i financiranja, znači sufinansiran sa različitih razina vlasti i pokazao se kao puni pogodak u svakom pogledu, a promidžba i kluba i svih naših sponzora i donatora i općine Grude i Županije Zapadno-Hercegovačke je bila maksimalna jer smo bili u središtu pažnje ne samo BiH medija nego i crnogorskih i hrvatskih medija jer oni prate svoje prvakinje, Podravku, Budućnost i tako dalje. Jako puno se pisalo i u Grudama i u klubu i naravno prosto i o svim našim sponzorima i donatorima koji su pojavljivali u raznim izvještajima. Što se tiče seniorske ekipe, znači planiramo u ovoj sezoni, u ovoj godini osigurati kontinuitet postizanja dobrih sportskih rezultata. Seniorska ekipa je podmlađena u odnosu na prethodnu godinu i ima višestruku korist u prvom redu za budućnost kluba. Namjeravamo nastaviti na daljem podmlađivanju ove prve ekipe i naravno namjeravamo i cilj nam je da se na kraju prvenstva budemo u samom vrhu i u prvenstvu i u kupu Bosne i Hercegovine. To je zvanično, znači zvanično su očekivanje da budemo u vrhu, a onako naša osobna su sada budemo na vrhu, nadam se da će biti tako.